Dragi roditelji, dobar vam dan. Vjerujem da ste svi već pomalo nestrpljivi u očekivanju da se naša svakodnevica vrati u normalu i da naše najmlađe uz poljubac otputimo kod svojih prijatelja, odgojiteljica u vrtić. Nažalost, u ovom trenutku još uvijek ne znamo kada će naš dječji vrtić Osijek krenuti sa redovitim, uobičajenim načinom rada, jer ovisimo naravno o naputcima, preporukama i mjerama Nacionalnog stožera Republike Hrvatske. Grad Osijek je za ovu, odnosno iduću pedagošku godinu 2020-2021 predvidio upise 790 predškolske djece, 790 mjesta u našim dječjim vrtićima Osijek. Prilagodili smo se novonastaloj situaciji, tako da smo i upise prenijeli na nove tehnologije i elektronsku prijavu, elektronske upise. Od danas možete posjetiti web stranicu dječjih vrtića Osijek. Na web stranici ćete pronaći aplikaciju za elektronski upis i sve što je potrebno za priložiti. Naravno, u svakom trenutku naši djelatnici dječjeg vrtića Osijek su vam na raspolaganju na telefonu za sve upite ili potrebna pojašnjenja oko same aplikacije upisa i dostave dokumentacije. Upisi su krenuli danas i trajat će do 8. svibnja ove godine. Sretno i roditeljima i naravno još više sreće našim predškolarcima. Poštovani roditelji, kao što dio vas već zna, naš upisni postupak sastoji se od tri dijela. Prvi dio odnosi se na predaju zahtjeva i dokumentacije za upis. Drugi dio upisnog postupka odnosi se na provedbu inicijalnih razgovora koje provode naši pedagozi sa vama i vašim djetetom. A treći dio upisnog postupka odnosi se na potpisivanje ugovora i potpisivanje rješenja i plaćanje same akontacije. S obzirom na novo nastalu situaciju, mi smo vam u mogućnosti ponuditi provedbu prvog dijela upisnog postupka, konkretno predaju zahtjeva. Unutar posljednja tri tjedna uspjeli smo razviti aplikaciju za digitalno podnošenje zahtjeva za upis kao i popratne dokumentacije, pa vas se opozivamo da to učinite do 8. svibnja. Aplikacija će biti otvorena tri tjedna i nadamo se da ćete unutar tog vremena uspjeti prikupiti svu potrebnu dokumentaciju i digitalnim putem se po prvi put prijaviti u dječji vrtić Osijek. Također pozivam vas da proučite pravila o sudjelovanju roditelja u cijeni samih programa, da proučite pravilnik o upisu djece kao i popis raznih programa koje nudimo dječjem vrtiću Osijek kako bi se na vrijeme informirali i pripremili za sam upis djeteta prije samog ispunjavanja aplikacije. Isto tako napominjem da su upisi u kratki program predškole, znači program koji je trajao dva mjeseca i koji je do sada i sada bio besplatan, su do daljnjega odgođeni, a informacije o otvaranju upisa za kratki program predškole biti će postavljene na našoj web stranici u trenutku kad se za to stvore zdravstveni uvjeti.